U ime vjeroučitelja koji nam dolaze sa područja Hrvatske, danas će nam se obratiti Vahid Efendija Hadžić, imam u Splitu i vjeroučitelj. Pozivamo ga da nam se kratko pridruži. Bismillahirrahmanirrahim. Zahvala pripada uzvišenom Allahu Đelešanu koji nas je učinio sledbenicima lijepog dina Islama. Salavat i selam donosimo na Božeg miljenika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi ve sellem, njegovu časnu obitelj i cijenjene ashabe. Poštovani učesnici prvog kongresa vjeroučitelja Bosne i Hercegovine, Esselamu alaikum i dobar dan. Na početku, kao predstavnik islamske zajednice u Republici Hrvatskoj, prenosim vam najtoplije selame od našeg uvaženog muftije Ševke Efendije Omerbašića, njegovog zamjenika doktora Aziza Hasanovića i svih ostalih kolega i kolegica. Također prenosim njihove želje za uspješan rad ovog kongresa, vjerujući da će on biti samo uvod u još bolju i kvalitetniju ulogu i djelovanje islamskog vjeronauka na korist svih muslimana i cijelog društva Bosne i Hercegovine, ali i šire. Pošto sam gotovo od samih početaka aktivni sudionik vjeronauka u Hrvatskoj, u gradovima Dubrovniku, Puli, sada u Splitu, držim da mogu u kraćim crtama ukazati na neke bitne elemente, odrednice i specifičnosti istog. Naravno, sam proces implementacije i uvođenja vjeronauka unutar školskog sustava Republike Hrvatske bio je bremenit, postepen i ovisno od sredine do sredine, nekada i veoma zahtjevan. Veliki je trud pionira tog procesa, jer su se zaista morali suočavati sa mnogobrojnim poteškoćama, teškim otežavanjima raznih vrsta, pa i otvorenim iskazima nerazumijevanja. Međutim, postepeno, islamski vjeronauk je postao nešto normalno i opće prihvaćeno, tako da ima sredina u kojima je vjeronauk prisutan u školama već preko 20 godina i gdje su vjeroučitelji u potpunosti prihvaćeni, ravnopravni i cijenjeni. Sklapanjem ugovora između Vlade Republike Hrvatske i islamske zajednice u Hrvatskoj 20.12.2002. godine veoma su olakšani mnogi aspekti našeg djelovanja, a jedno od najznačajnijih polja je svakako i islamski vjeronauk u školskom obrazovnom sustavu. Za nas, kao vjersku manjinu u Republici Hrvatskoj, islamski vjeronauk je od prioritetnog značaja, a sve se više uviđa kolika je važnost islamskog vjeronauka u školi, pored onog najvažnijeg, onog unutar institucija zajednice, mektepskog. Naime, islamskim vjeronaukom u školi postepeno smo uspjeli doći do onih često i prilično udaljenih sredina od samih centara zajednice, odnosno do djece za koju je realno zaista bilo malo vjerovatno da će često i redovito ili možda i uopće pohađati mektepski vjeronauk, jer su udaljena 20, 30 pa i mnogo više kilometara. U ovom slučaju vjeroučitelji odlaze djeci u njihove matične škole i ne čekaju da djeca dođu u mekteb. Za islamsku zajednicu u Hrvatskoj vjeronauk je od prioriteta djelovanja, a o tome najbolje svjedoči činjenica da je u školskoj 2010-2011. godini u osnovnim školama vjeronauk pohađalo 2737 vjeroučenika, u srednjim 437, što je ukupno 3174 polaznika, u mektebima vjeronauk je pohađalo 1409, što sa školskim polaznicima daje ukupnu brojku od 4583 djece. Potpuno uvažavajući specifičnost mektepske nastave i njenu vrijednost, pogotovo u praktičnom dijelu, odgovorno tvrdim da za nas školski vjeronauk također nema alternative, pogotovo sada kada je stavljen na jedne čvrste temelje, nakon upornog rada brojnih vjeroučitelja i vjeroučiteljica, muallima i muallima, o čemu svjedoče i spomenuti rezultati brojnosti polaznika.
Svakako da uvijek postoji prostora za napredak, poboljšanje kvalitete i metoda rada, stoga vjerujem i držim da je upravo i ovaj kongres značajan korak u tom smjeru i sukladno riječima naših čelnika itekako će se obratiti pažnja na sva izlaganja i zaključke sa ovog kongresa. Isto tako, Islamska zajednica u Republici Hrvatskoj će na svaki valjan i utemeljen način zastupati održanje vjeronauka u školskom sustavu, jer njega i njegov značaj za sve nas nikakva alternativa, bez obzira kako se ona zvala ili šta u programu imala, ne može zamijeniti. Islamska zajednica u Hrvatskoj svjesna je činjenice da je Republika Hrvatska pred samim ulazom u Europsku uniju i pritom ističe ogromnu ulogu vjeronauka u integraciji i naglašava njegovu važnost u školama veoma zapostavljenom, a veoma bitnom odgojnom aspektu rada sa mladim naraštajima. Još jedanput, izražavajući svoje zadovoljstvo što imam čast prisustvovati jednom ovako izuzetnom, usudio bi se reći i povijesnom događaju, ovom kongresu želim uspješan rad i ako Bog da što više korisnih zaključaka i smjernica. Esselamu alaikum.